to točna informacija. Radna skupina koju je osnovalo Ministarstvo prometa, mora, prometa i infrastrukture je tijekom svibnja, u drugoj polovici svibnja, završila svoj rad donošeći ne prijedlog odluke, nego dva mišljenja. Jedno mišljenje koje se odnosi na pravni aspekt cjelokupnog tog pitanja i drugo mišljenje koje se odnosi na metodologiju, rekao bih građevinski aspekt tog pitanja. Na osnovu te dokumentacije, tih rezultata rada radne skupine, mi smo prije svega nekoliko tjedana kao ministarstvo preuzeli na sebe da sastavimo prijedlog zaključka Vlade i isto tako prijedlog metodologije. Kažem, mi smo to započeli prije svega nekoliko tjedana, prije tri tjedna da budem točniji, i sve što smo mi pripremili je u biti na osnovu rada i rezultata i mišljenja radne skupine. Sa činjenica je određena razmišljanja iz tog mišljenja mi nismo prihvatili, ali radi se o pojedinačnim. Dobro, možete nam reći u kom smjeru će se ići taj novi model, da li će se moći do... Pa ovaj zaključak se ne odnosi, više, jako malo se odnosi na radove obnove od potresa. Objasnit ću zašto. On se prije svega odnosi na trenutne postojeće ugovore i na ugovore od prije 2 i 3 godine koji su potpisani i koji su potpisivani na dugi rok. Jer do takvih porasta ne dolazi velika većina projekata u obnovi, rekao bi značajno preko 90%, su kraćeg trajanja. Izvođenje traje 6 mjeseci, 8 mjeseci do 10 mjeseci. U tako kratkom roku ne dođe od same kalkulacije cijene do tolikog porasta da bi se stvorio takav problem. Tako da ovo se u maloj mjeri odnosi na obnovu od potresa. Što se tiče roka, ja sam uvjeren i svi skupa radimo na tome kako bi zaključak i metodologiju donijeli na Vladi sljedeći tjedan. Građevinari u skladu sa zakonskim odredbama snose prvih 10% ugovorene cijene, ovisno o kojoj se ugovorenoj cijeni radi, da li ugovorene cijene ukupno za građevinu ili o jediničnim cijenama, prvih 10% povećanja snose građevinari. A ostalo sve onda... Ostalo imaju pravo zahtijevati, naručitelji mogu angažirati ili nadzornog inženjera, ili inženjera ukoliko se radi o fizičkom ugovoru, ili voditelja projekta, podredno ili sudskog vještaka, koji treba utvrditi razliku cijeni, izračunati i dokumentirati dokaze razlike u cijeni kako bi postojao revizorski trag naknadno koji se može provjeriti. A imate li vi neku procjenu s obzirom na natječaje, odnosno poslove koji bi trebali biti započeti, na porast cijene, koliko će to državu koštati u konačnici? U ovom trenutku mi kao ministarstvo nemamo tu procjenu. Hvala.